Povodom Dana grada Daruvara pozvani smo da održimo svečani koncert danas u petak 9. svibnja. Gospođa Veronika Pilat nas je pozvala i organizirala cijeli ovaj koncert u ovom prekrasnom dvorcu koji stvarno bi trebao biti središte turizma za Daruvar. Večeras će ansambl za ranu glazbu Ocijum, koji dolazi iz Zagreba, a osnovao ga je Igor Peteh 1997. održati jedan koncert koji sadrži ranu glazbu, to znači od srednjeg vijeka pa sve do ranog baroka. I nadam se da u ovoj zvonkoj dvorani za koncerte dvorca grofa Jankovića će to izvrsno djelovati i da će publika biti jako zadovoljna. Ansambl je mali, ima 3 člana. Ivana Vičanić sopran, Taida Patafta alt i Igor Peteh tenor. Nastupali su u Hrvatskoj od Dubrovnika do Velikog Tabora, isto u dvorcu, uglavnom u dvorcima i u crkvama, jer su to upravo ti prostori za koje je i pisana ta glazba.